Dakle, što se tiče današnjih sastanaka, ajde samo meni ovako uvodna riječ da se malo zagrijem, što bi rekli. Dakle, i jedan i drugi sastanak, kao i uvijek, konstruktivni, razmjena mišljenja, razmišljanja, razgovor, pregovori. U konačnici ono što je na kraju zaključeno, dakle, na nama je do sredine idućeg tjedna da se očitujemo na prijedloge sindikalne strane i definiramo hoće li se održati i idući sastanak i kada će on biti. Sukladno tom našem odgovoru sredinom idućeg tjedna će se onda dalje isto određene aktivnosti provoditi, ovisno o tome kakav će biti potvrdan ili negativan odgovor, sukladno tome će se neke druge stvari isto razvijati. Pa ne, kao i svih ostali kolege na temu pitanja rekonstrukcije, ja mislim da dajemo manje više jedno, bez obzira što se nismo nešto pretjerano dogovarali, isti odgovor. Dakle, sve u svoje vrijeme, kada se bude o tome nešto više znalo, naravno će predsjednik Vlade stati pred javnosti i to sve skupa pojasniti i objasniti. Pitam vas, želite li dalje biti ministar financija? To ćete sve čuti na vrijeme. Ima li šansu da se dogovorite sa sindikatima ili izgledne da oni odu štrajk? Pa vi znate da se mi cijelo vrijeme ovo držimo i nastojimo se i dalje držati uz dužno poštovanje prema vašem interesu, u konačnici interes medija, interes građana i interes prije svega državnih i javnih službi, koji mi naravno u potpunosti podržavamo, ali ipak nekako sve ovo vrijeme nastojimo biti maksimalno korektni i sve ono što imamo zapravo za poručiti, to činimo na samim sastancima. Ova interpretacija prije i poslije sastanaka naravno također nastojimo biti maksimalno korektni prema drugoj strani, tako da evo, čekajmo nekoliko dana kada ćemo se mi očitovati hoće li biti idući sastanak i kada bi on bio. I onda sukladno tome ćemo vidjeti dalje bilo kakve potencijalno dalje korake. Dobro, vi želite biti maksimalno korektni, oni javno prijeti štrajkom, je li to onda jedna podnost? Pa njihovo je legitimno pravo, nikome nikad nisam njegovo legitimno ili njeno legitimno pravo uzimao, niti ga nešto pretjerano komentirao. Dakle, postoji određeni hodogram aktivnosti koji će ovisno... Čemu je problem, da što vi ne pristajete? Pa, mislim, naravno, nije tu nekakva velika tajna, uz sve ono što skupa ulazi u tek samog temeljnog kolektivnog ugovora. Dakle, naše stručne službe će se i nevezano i vezano uz ovaj odgovor naš do srijede, odnosno do sredine tjedna, naći i sastati kako bi dalje nekakve tehničke detalje između ostaloga usklađivali, jer što god bilo i kako god dalje taj hodogram aktivnosti išao, ipak se taj akt, bilo bi dobro da ga dovedemo do nekakve razine dovršenosti. Međutim, ključni naravno naši razgovori se svode na posebno onaj dio materijalnih prava, prije svega osnovicu, odnosno prijevoz.